Sveti otac Papa Franjo za nedavnog posjeta Europskom parlamentu pozvao je građane Europe da se vrate čvrstom uvjerenju osnivača Europske unije s porukom da čovjeka vratimo u središte. Zato u vrijeme Adventa želim da se okrenemo jedni drugima i našim zajedničkim vrijednostima, jer Božić je vrijeme mira, dobre volje, ljubavi i razumijevanja, a ja želim da Božić traje tijekom cijele godine. Prilika je ovo i da se osvrnemo na postignuto, odnosno na rad naše male, ali vrijedne delegacije u Europskom parlamentu, koja je u ovom polugodišnjem razdoblju djelovanja pokazala iznimnu aktivnost i angažman na svim područjima, od poljoprivrede, ribarstva, regionalnog razvoja, zaštite okoliša, ljudskih prava, međunarodne trgovine do vanjske politike. Veliki posao tek čeka naše zastupnike, od pitanja zemalja u našem neposrednom susjedstvu s posebnim naglaskom na Bosnu i Hercegovinu, do stanja na granici Ukrajine i Rusije i na ostalim žarištima koja Europu kao velikog svjetskog igrača ne mogu ostaviti ravnodušnom. Također ćemo nastaviti se zalagati i podržavati sve one europske politike koje jamče gospodarski rast i nova radna mjesta. A bar u ovo božićno vrijeme okrenimo se jedni drugima, nađimo snagu u onome što nas spaja, u našim zajedničkim vrijednostima, u malenom djetetu. U ime hrvatske delegacije Europske pučke stranke u Europskom parlamentu želim svim ljudima blagoslovljen Božić, sretnu i uspješnu novu 2015. godinu. Vaša Dubravka Šuica.